Investicije u javnom i privatnom sektoru uz iscrpnije korištenje novca iz EU fondova ključ su za oporavak hrvatskog gospodarstva. Pokretanjem novog investicijskog ciklusa Vlada Republike Hrvatske očekuje preokret negativnih trendova, djeluje na stvaranju pozitivne ulagačke klime, poboljšanju likvidnosti u gospodarstvu, jačanju konkurentnosti i povratku poslovnog optimizma. Zaključci su ovo prezentacije ključnih mjera za poticanje investicija i restrukturiranje gospodarstva koje su u Osijeku održali ministri Vlade Republike Hrvatske. Ministar regionalnog razvoja i EU fondova Branko Grčić istaknuo je kako gospodarski oporavak ovisi o investicijama iz privatnog sektora koje se očekuju na razini od oko 50 milijardi kuna, dok će još 20 milijardi investirati javni sektor. S druge strane, BDP u eurozoni ove godine procjenjuje se na 0, pa bi za Hrvatsku dobra vijest bio i minimalni pomak. Prije početka prezentacije ključnih mjera za poticanje investicija i restrukturiranje gospodarstva, 4 ministra gospodarstva, regionalnog razvoja i EU fondova, poljoprivrede te rada i mirovinskog sustava ispred zgrade Poljoprivrednog fakulteta dočekali su prosvjednici i radnici MK Slavonije. Iskazali su svoje nezadovoljstvo jer 3 mjeseca nisu dobili plaće, a odgovor na pitanje kada će dobiti plaću od ministara su zatražili i zastavama, transparentima te uzvicima "Hoćemo plaću". Sindikalni povjerenik Dražen Mihaljević potvrdio je kako trenutni dug prema radnicima iznosi 2,5 milijuna kuna. Jedini ministar koji se zaustavio kod prosvjednika bio je ministar gospodarstva Ivan Vrdoljak, koji im je poručio kako više nema mogućnosti pozajmica s kojima se do sada neuspješno pokušavao riješiti ovaj slučaj, te treba pod hitno naći strateškog partnera za spas radnih mjesta. Nema sreće u Slavoniji s ortodonskom strukom. Zbog kroničnog nedostatka ortodonata liste čekanja su i do sada bile oko 5 godina, no do kraja godine stanje će biti još gore. U mirovinu odlazi jedinih 2 ortodonata koji u Osijeku još rade, dok ortodontica koja je radila u Domu zdravlja u Donjem Miholjcu ide na čuvanje trudnoće, što će značiti da neće biti ni jednog ortodonta u županiji. Zbog toga su iz Doma zdravlja tražili od HZZO-a odobrenje da se aktiviraju neki umirovljeni ortodonti, ali uzalud. Kome će se dalje obraćati roditelji 900 djece koja su u postupku, te stotine drugih s liste čekanja u Domu zdravlja ne znaju reći, a roditelje pozivaju da se obrate HZZO-u koji je dužan osigurati zdravstvenu skrb. EU upisi u srednje škole kreću početkom travnja. Pripreme su u tijeku, učenici su dobili svoje lozinke, a uskoro će dobiti i PIN koji će koristiti za ulazak u sustav na stranici www.upisi.hr. Moći će odabrati čak 10 obrazovnih programa u maksimalno 5 škola. Do sada se nisu mogli prijaviti u više škola, stoga će ova novost omogućiti mnogima da mijenjaju svoje liste prioriteta. Uvedene su i novosti u bodovanju. Više se neće gledati prosjek 7. i 8. razreda, već zadnja 4 razreda osnovne škole. Očekuje se da će se ovim sustavom onemogućiti malverzacije i upisi u srednje škole preko veze, te da će sam proces biti učinkovitiji, transparentniji i jednostavniji. Osječki gimnastički reprezentativac Robert Seligman sjajno je otvorio novu natjecateljsku sezonu na međunarodnom turniru u Francuskoj. Na ovom prestižnom pozivnom turniru A kategorije Seligman je osvojio brončanu medalju s ocjenom 15,366 u svojoj finalnoj vježbi na konju s hvataljkama. U Francuskoj su pravo nastupa imali samo finalisti s olimpijade u Londonu te po 4 najbolja svjetska natjecatelja po spravama, pa Seligmanov plasman ima još veću rezultatsku težinu. Na ovom je turniru nastupio i drugi osječki reprezentativac Tomislav Marković, koji je unatoč manjim zdravstvenim poteškoćama odvježbao solidno na tlu te zauzeo konačno 9. mjesto. Za noć i jutro u većini krajeva prognostičari najavljuju oblačno vrijeme s mjestimičnom kišom. Zatim će biti djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku, a malo kiše moguće još tijekom dana ponegdje u Slavoniji. Puhat će slab do umjeren u istočnoj Slavoniji jak jugozapadni vjetar. Temperatura zraka ujutro će se kretati od 3 do 5, a tijekom dana od 12 do 15 stupnjeva Celzijevih.